Župa Svetog Nikole biskupa u Stenjevcu broji oko 3.500 obitelji i nešto više od 10.000 vjernika. Mnogi od njih angažirani su u svakodnevnom životu župne zajednice, a posebno ističu važnost svakodnevnog čitanja Svetog pisma i redovitost molitve. Dosta se molim i volim prije pročitati evanđelje za tu nedjelju. Mi se čitači inače imamo jednu WhatsApp grupu pa se isto dogovaramo ko će što čitati za tu nedjelju i onda dođemo i ranije i pogledamo tekst i naravno kad pročitamo tekst prije svete mise da je to onda sasvim nešto drugačije i da je ljepše doživjeti i ljepše slavimo onda Gospodina potpuno u molitvi u ozračju i tome. Na meni je to jako bitno, molitva u tišini i priprema doma, znači ovisno sve, nekada uz posao, nekada je to kratka vrlo pauzica tijekom posla, nekada je to 5 minuta, nekada je to na večer, obavezno ujutro kod buđenja, ali meni je osobno to jako bitno. Mladi se rado kupljaju na molitvenim susretima i druženjima. Veseli što iz dana u dan raste zainteresiranost za uključivanje u aktivnosti života župne zajednice. Naša zajednica mladih, to je Mladi Svetog Nikole, najčešće se okupljamo nakon nedjeljne večernje mise. Obično to započinje katehezama koje vodi župnik. I eto, nakon određene kateheze svaki put imamo neku temu o kojoj razmatramo i pričamo, te nakon toga imamo druženje. Ministriramo najčešće nedjeljom na večer, na večernjoj misiji, pošto su na večer druženja u srti mladih. Koliko dugo? Godinu dana već ima ministriranja. Prvo ministriramo za Boga. Tu sam 7 godina i redovito sam na misiji. Isto tako, odnos sa župnikom je jako dobar, volimo se šaliti, zezat. I jednostavno, za mene je ministriranje, veći dio života sam posvetio ministriranju. To je nešto što me usrećuje, što mi pomaže za testove. To je nešto što jednostavno volim raditi. U župi djeluju 3 zbora. Dječji zbor, zbor mladih i župni zbor. Osim za slavljanje Gospodina kroz pjesmu, susreti na probama zborova prilika su i za međusobno druženje, posebno onih najmlađih. Probe su nam u subotu i tamo pjevamo, uzimamo molitve. U nedjelju malo prije dođemo pa vježbamo i uzimamo čitanja. Imamo posebno pjesme koje pjevamo koje u nedjelju i jučer smo išli tako i na hodočašće u Trsat. Bilo je odlično, zabavili smo se. Da dođu, da se bave time da je to lijepo i da iskušaju nešto novo. Pa uvijek je neko dobro došao i može doći i pridružiti se. Zbor postoji već jedno 5-6 godina sada, ima nas oko 15-20 u boljim i lošim danima kako kad. Večernju misu animiramo i tako idemo po smotrama, koncertima i slično. Pa jako lijepo služiti župnike ovako naših godina, ja ga još znam iz srednjoškolskih dana, kolega moj bivši i super je. Mladi su opušteni, lijepo je surađivati. Pa ja sam se nedavno pridružila i odlučila sam se biti što više redovna dolaziti, što češće mogu. Pa je onda proba zbora srijedom i nedjeljom prije mise, a onda je odmah i poslije mise budu kateheze i onda poslije toga bude druženje, pa to tako nekako ispadne, nekako ode cijeli dan na to, ali vrijeme samo prođe, znači ja dođem kao na probu, a onda ostanem na druženju, na igrama, na karaokama, na ovom, na onom, baš se ovoga. Dođeš i onda te baš te uvuku, onako ostaneš. Sa djecom raditi lijepo, jer eto, djeca uvijek obogaču, znači cijelo to misno slavlje, poseban je nekako osjećaj raditi s njima, jer vidi se da uvijek oni koji su najmanji su zapravo najbliže Bogu, jel tako? Tako da i sam Isus kaže pustiti mal nek meni i takvo je kraljestvo Bože. Stvarno se to vidi. Ljudi osjećaju što najviše da na našoj misiji u 9.30
velika je, evo, neki način dolazak na našu misu, osjeti se ta molitva, jer kako kaže Sveti Augustin, ko biva dvostruko moli, ta se molitva, vjerujem, uzdiže visoko. 25 godina postoji zbor od početka župe. Bio je najprije u onoj maloj dvorani, sad je u crkvi. Ima nas oko 25 članova, bilo je više s obzirom da je bila i ta pandemija, tako da je malo se to smanjio broj. Ali pjevali smo zapravo cijelo vrijeme dok se moglo ići u crkvu. Pjevamo na svim ovim misama, svim blagdanima. Pored zborova, vrijedno je istaknuti humanitarni rad u kojem župljani rado sudjeluju. Također, članovi Kursilja djeluju na više područja, pa su tako uključeni od rada s mladima, pa sve do organizacije susreta za bračne parove. Kursiljo je uglavnom trenutačno aktivniji i preko Krapnja, gdje se ljeti održavaju duhovni susreti, a u župi, s obzirom i da je bio zastoj zbog korone i problema koje smo imali u našoj župi, malo je zamro. Evo, ovo je veliki lijep početak bio i nadam se da će se to nastaviti. Evo, treba mlade aktivirati u našoj župi, a mi malo ostarjeli, tu smo im da budemo podrška. A što se tiče zajednice bračnih susreta, već smo dovoljno ostarili da nas nestaje. Šta se tiče mladih, još nisu dovoljno prepoznali značaj braka, a zajednica bračnih susreta je temelj za siguran i uspješan brak. U župi razvijamo sa djecom, osim što smo u zboru, i malo šire karitativno, onda humanitarni rad za Kongo, puno godina smo imali te radionice kreativne i u suradnji i pozivu sa župnikom uvijek nam je dao mogućnost da tu možemo. Tako i ove godine kad smo dobili novog župnika, radili smo za misije Kongo, onda je bio dogovor za Benin, međutim kako je došla Ukrajina, onda smo tu usmjerili taj prilog za Ukrajinu i za siromašnu djecu u našoj školi Stenjevec gdje radim.